Na terenu su sve raspoložive vatrogasne snage, no najveći problem trenutačno je bura koja nemilosrdno puše i mijenja smjer vatre. Idemo do Andrije Jarka. Andrija, u samom epicentru požara, kakvo je stanje u Žrnovnici? Pa evo nas ovdje centru Žrnovnice, točije kod mjesnog groblja i crkve. Vatra se ozbiljno približila opasno kućama, pokušat ćemo to dočarati. To su dakle kuće iznad mjesne crkve. Sad s ove pozicije kad se gleda ta vatra uistinu na nekoliko metara od samih kuća, gore su jake vatrogasne snage koje pokušavaju to nekako spriječiti. Međutim, sa sve četiri strane dolazi ta stihija, uistinu je to borba za svaku kuću. Ovo je sad ovdje najgore mjesto cijelog ovog požarišta. Kako su zadnje informacije? Zna moj gost, ministar unutarnjih poslova, Davor Božinović. Ministre, što su zadnje mjeste? Pa evo, kao što vidite, situacija jest ozbiljna. Ovo je definitivno najkompleksniji, najopasniji požar ovog ljeta. Naravno da je situacija sa vremenom ta koja dodatno otežava situaciju, s obzirom da vjetar non stop puše, stalno mijenja smjerove, tako da onemogućava vatrogascima jednu solidiziranu akciju, odnosno koncentriranje na određenim potezima, jer se požarišta otvaraju svako malo. Međutim, ono što treba svakako reći, to je da treba izraziti divljenje za hrabrost koju pripadnici vatrogasnih postrojba Splitsko-dalmatinske županije pokazuju. Naravno i građani koji brane svoje kuće, tako da u toj jednoj akciji koja je zajednička, vidim da je tu i služba, Gorska služba spašavanja, dakle sve snage više manje koje su raspoložive su angažirane. Angažirane su dodatne i snage Hrvatske vojske, a dolaze i pojačanja vatrogasnih postrojba iz unutrašnjosti. Da, bilo je ne... Evo, ja mislim da svi ovdje ulažu maksimum onoga što je moguće u ovako složenim uvjetima. Linija fronte je sad već nekoliko desetaka kilometara i naravno, ukoliko vjetar večeras popusti, bit će puno lakše. Ukoliko ne, jer kao što znate, danas je spriječio nalete kanadera, jer da su oni mogli onda kad su planirali oko 9 sati letiti, odnosno izbacivati vodu na požarišta, da večeras bi bila potpuno drugačija situacija. Bilo je gore evakuacija, nekoliko kuća evakuirano gore, dakle iznad mjesta, iznad Žrnovice. Imali informacije, ali ima ozlijeđenih, kako su zadnje vijesti, navodno nije nitko stradao? Nema informacija o žrtvama, bit će vjerojatno materijalne štete. Ulažu se maksimalni napori, a tamo gdje se pokaže preventivno da je dobro evakuirati određene dijelove naseljenih mjesta, onda se to i čini. Tu naravno i policija pomaže sa svojim raspoloživim efektivima. Praktički svi smo ovdje na jednoj zadaći, a to je spasiti živote i imovinu. Evo za kraj, koliko ste zadovoljni ovim sustavom, dakle Državna uprava zaštite spašavanje, policija, vojska, vatrogasci, imali tu koordinacije, imali pogrešak? Ima koordinacije, naravno za jednu cjelovitu ocjenu će trebati pričekati i kraj sezone i vidjeti gdje su, svaki sustav se može dodatno unaprijediti, pa vjerojatno i ovaj. Međutim, ono što krasi ovaj sustav je zapravo ta hrabrost i požrtvovnost ljudi, bez obzira na instituciju koje pripadaju. Hvala vam, gospodin ministre, na gostovanju. Hvala vam, Andrija. Dakle, evo čuli smo od ministra Božinovića kakva je trenutna situacija. Kažem, ovdje još ćemo jednom otići gore iznad samog mjesta Žrnovice. Dakle, te su kuće u ovom trenutku najviše ugrožene. Moram reći da je puno panike, puno, nažalost, i dezinformacija i zato je najbolje slušati i ravnati se prema onome što kažu nadležne službe, prije svega Državna uprava zaštite i spašavanja, ali i županijski vatrogasni zapovjednici koji imaju tu informaciju iz prve ruke. Hvala, Andrija, ministru i tebi. Vratit ćemo ti se tijekom dnevnika.